U ovotjednoj Kulturami pogledajte. Glazbeni festival u Krapini na čelu s predsjednikom Adamom Končićem predstavio je program 15. izdanja, koje podržava i Krapinsko-zagorska županija. Festival kazalište dovodi u razne zagorske gradove i općine, a tijekom svih ovih godina posjetilo ga je oko 80.000 gledatelja. Na odjelu za odrasle u knjižnici u Samoboru održano je predstavljanje knjige Brune Šimleše. Knjiga Postati zdrav govori kako da srce i um pretvorimo u tvornicu ljekova. Od 2008. godine glazbeni festival u Krapini Gefuk može se pohvaliti s gotovo 80.000 posjetitelja, čime je jedna od vodećih manifestacija u Zagorju. Ujedno je predstavljen i program za njegovo 15. jubilarno izdanje. Otvaranje festivala sa jednom sjajnom predstavom po prvi puta Vinkovačkog kazališta u Krapini, dakle jedna lijepa suradnja sa Vinkovcima, jednim sjajnim dakle, kazalištem koje ima svoje profesionalno glumačko utjelovljenje kroz 4 glumca koji su primljeni na plaću u stalni ansambl u toj kući i našeg grada Krapine. Zatim sjajne naslove koje idu iza toga, jedna zapravo vrhunska predstava privatne produkcije u kojoj će nam gostovati dakle, neke osobe koje nismo baš navikli gledati na pozornicama u glumačkom svijetlu, a glumit će pred nama, dakle konkretno gospođa Zdenka Kovačiček, Sanja Doležal, Karmela Vukov-Colić sa dvije kolegice Mirno Medaković i Matijom Prskolo u predstavi Ljubav, gubici i moda. 30. travanj rezerviran je za nagrađivanu predstavu Škrta satiričnog kazališta Kerempu, a cijelu manifestaciju podržava Krapinsko-zagorska županija. Zaista jedna lijepa kazališna priča koja kazalište dovodi u Zagorje, koja kazalište dovodi k nama, ne samo u Krapinu, nego i po cijeloj županiji, naravno uz podršku općina i gradova Krapinsko-zagorske županije. Županija od prvih dana podržava glumački festival u Krapini, i tako ćemo i nastaviti. Gefuk i 15. Gefuk, jubilarni Gefuk, će imati punu podršku Krapinsko-zagorske županije. Ljubitelji filma Tko pjeva zlo ne misli imat će prilike pogledati poznate likove iz filma i na kazališnoj pozornici. Nakon dosta dugo vremena, osudio bi se reći da su svega 2 puta bili na festivalu, dakle praktički zatvaranje festivala ovdje u Krapini, imati čast sa svojom predstavom Tko pjeva zlo ne misli, Hrvatsko narodno kazalište iz Zagreba. Dakle, vrhunska također predstava, vrlo posjećivana u Zagrebu i to nam je ono neki bonbon za kraj. Program Gefuka dostupan je na njihovoj novoj redizajniranoj mrežnoj stranici, a sam program započinje 22. travnja te će trajati do 8. svibnja. Knjižnica u Samoboru priredila je još jedan književni susret. Ovog puta povod je bila knjiga Postati zdrav, o tome kako da srce i um pretvorimo u tvornicu ljekova. Prvo i osnovno pitanje, kako postati i osjeti zdrav? Joj, koliko sati imate u prilogu? Pa nije jednostavno, ali da, knjiga istražuje pitanje kako svojim mislima, emocijama i odnosima možemo doprinijeti zdravlju. Dakle, ja sam pokušao onu paradigmu zdravog života obrnuti na opačke, pa sam rekao u zdravom duhu zdravo tijelo. Dakle, mislim da se trebamo brinuti za svoj um, za svoje srce, za svoje odnose, međuljudske odnose, pa će onda i tijelo nas nekako nagraditi sa barem većom šansom da budemo zdravi. Čak i neki liječnici u raznim predavanjima govore da mnogo toga počinje u glavi. Iako je medicina otišla daleko, te lijekova i terapija ima u izobilju. Ne bih se složio s onima koji kažu sve je u glavi, ali definitivno je mnogo u glavi, dakle da treba se koristiti najbolje što zapadna medicina može naučiti, nikako nama dati, nikako se ne zalažem za negiranje zapadne medicine, ali ne zalažem se isto za negiranje sebe, dakle za ignoriranje sebe i svojih nekih unutarnjih moći. Pod naslov knjige kaže kako da srce i um postanu tvornica lijekova, jer naše srce i um stalno proizvode neke lijekove, stalno proizvode neke hormone i cilj je da proizvode one hormone koji će ohrabrivati naš imunitet. Bruno Šimleša putem svojih knjiga šalje pozitivnu energiju te ukazuje na poboljšanje zdravlja, pa samim time i kvalitete života. Gadnih vremena uvijek će biti, a u jednom takvom sada smo opet zaglibili. Knjige će nam pomoći, a oni koji ne čitaju mogli bi se primiti upravo Šimlešine Postati zdrav, žele li da im bude bolje. Jedno 50 stranica u knjizi se bavi stresom,
i stresom zbog odnosa i stresom zbog ovakvih situacija na koje ne možemo utjecati. I u ovakvoj situaciji sada da, razumijem da je ljudima teško, ne smije se negirati da im je teško, ne smije se odmahivati rukom, ne smije se govoriti kao o nekim duhovnim knjigama, ma samo odaberite da vam bude dobro ili odaberite reći ne strahu ili brigama, dakle to ne funkcionira jer mi nismo amebe i ne možemo si narediti što ćemo osjećati. Tako da treba naći neku zdravu granicu između konstantnog praćenja vijesti i potpunog ignoriranja bilo čega što se događa, dakle da smo u nekoj zlatnoj sredini i da se trudimo napraviti ono što možemo. Dakle, kad imamo osjećaj da je toliko toga izvan naše kontrole, da li je to potres, da li je to neka ratna situacija koja nam prijeti, imamo dojam da na to ne možemo kontrolirati, onda se trebamo ekstra pozabaviti onime na što možemo utjecati. Dakle, na svojim odnosima, na obitelj, na pomaganje nekome. Dakle, sigurno je u Samobor došlo nekoliko ukrajinskih obitelji, dakle pomozite nekome. Ako ne možete pomoći nekome iz Ukrajine ili u Ukrajini, pomozite nekom iz svog susjedstva, dakle i to je u redu. I to će nas zapravo hrabriti i dati nam osjećaj da vladamo svojim životom, svojim vremenom, svojom svakodnevicom. Promišljanja o knjizi nastajala su posljednjih 15 godina iz iskustva autora i njegovih sastanaka s ljudima koje muče ozbiljni zdravstveni problemi. To je kruna moje 20-godišnje karijere, 10. knjiga. Pisao sam je, taman sam počeo prije nego što je korona krenula, dakle nekih 2,5 godine pisanja. Konzultirao sam i stotine i stotine i stotine znanstvenih istraživanja, jer mi je cilj da knjiga pruži nekakav most između duhovnosti, odnosno osobnog razvoja i baš znanosti, da vidimo što stvarno funkcionira u praksi i na svu sreću danas i znanost potvrđuje ovo što smo rekli, da je glava važna. E sad, koliko je važna, to zapravo knjiga istražuje. Nakon što napiše dio knjige i krene pisati dalje, nakon nekog vremena pri ponovnom čitanju cijelog štiva, Šimleša otkriva da ga gotovo uvijek ima potrebu iznova dopunjavati. Ja knjigu prije nego što pošaljem za tisak jedno 6-7-8 puta pročitam. Tako da u tom jednom prvom zanosu knjiga definitivno se stalno upgrade-a i updateira. A možda kad je pročitan za 5 ili 10 godina, kad ide neko novo izdanje, da možda dodam neko novo istraživanje ili tako nešto, ali već je sad, moram priznati da nikad nisam toliko istraživao kao za ovu knjigu, jer sam baš ono desetke knjiga i stotine istraživanja konzultirao, tako da mislim da je jako, jako dobro utemeljena. Publika je sa zanimanjem došla u knjižnicu u Samobor na njezino predstavljanje. Nije bilo teško zamijetiti da se među njima našao samo jedan muškarac. I ja. I vi. Je, ba, većinom, generalno na promocije knjiga, osim ako nisu neke povijesne ili filozofske, generalno dolazi više žena. Ovo sada pogotovo, a i sad smo nakon dana žena, pa je malo zbog toga, ali da, generalno žene više čitaju. Žene više čitaju, za razliku od muškaraca upijaju sve što se događa i više paze na zdravlje. Zanimanja muškaraca usmjerena su na druge strane, a pokazuje se i da pripadnice ženskog spola za sebe nađu više vremena, koje muškarci možda nemaju. Za ovakve teme definitivno da, a i postoji jedno potpuno suluda društvena predrasuda, da su teme, ne znam, osobnog razvoja, da je u redu da recimo žene uče o sebi, da se razvijaju, mi muškarci ne smijemo priznat da nešto učimo, da nešto ne znamo, da nešto ne možemo. Tako da mislim da je u tome stvar. A ja inače govorim često o ljubavi, o odnosima i to se na moje veliko čuđenje smatra ženskim temama. Ja mislim da su to ljudske teme, a čak smo i mi muškarci ljudi, tako da nećemo se raspasti ako pročitamo nešto o ljubavi. Tako da, muškarci, slobodno možete uzeti ovu knjigu. Bruno Šimleša uvjerava vas da se nećete dezintegrirati. U nastavku donosimo. Vera Svoboda na ovogodišnjoj dodjeli dobila je nagradu Porin za životno djelo. Kaže da joj je ovo najdraža nagrada jer ju je primila od struke. U Oroslavju je održano svečano otvorenje obnovljenog Doma kulture. Večer je upotpunilo i potpisivanje povelje o bratimljenju gradova Oroslavja i St. Paul's Bay-a. U sklopu projekta Zajednica za sve nas održava se još besplatnih radionica koje priređuje općina Jakovlje. Jedna je od njih i plesna radionica namijenjena osobama starijima od 54 godine te osobama s invaliditetom. Da bi ispunili svoje slobodno vrijeme i imali priliku kreativno se izraziti, za stanovnike općine Jakovlje priređena je likovna radionica. U pitanju su bile različite slikarske tehnike. Vera Svoboda našla se među ovogodišnjim osvajačima Porina za životno djelo. Iako je u životu osvojila mnoge glazbene nagrade, ističe kako je ova najdraža jer dolazi od struke. Moram vam reći da sam ponosna na dodijeljenu nagradu za životno djelo Porin. I zahvalna sam svima koji su doprinijeli primanju, priznanju moje te struke meni u mom rodnom Osijeku.
kao i svima koji slušaju moju pjesmu. To je zaista ono što vrijedi, što je dodjela struke, a ja sam zaista dobila jako puno nagrada u životu i puno sam doprinjela pjesmi ovaj, slavonskoj, pjesmi starogradskoj. Kako mnogi iz glazbenih krugova ističu, radi se o jednoj od najboljih, ako ne i najboljoj pjevačici narodnih i starogradskih pjesama, koje su i danas vrlo popularne u narodu. Te pjesme nisam nikada htjela pjevati nešto što nije u redu, što nije... Uvijek sam vrijedne pjesme pjevala. Pjevala sam one koje zaista slušaju ljetu i izvorne narodne pjesme. Puno sam, moj suprug je bio urednik na radio, prvo Osijeku, zatim Zagrebu, i kad god je išao na teren, ja sam išla s njim da bi čula u narodu onaj, ovaj, kako se govori, kako se ikavski govori u našoj Slavoniji i kako može netko ovaj interpretirati to što čuje ovaj u tim selima. Puno sam išla među narod da bi isto tako mogla otpjevati to kao što su nekad stari dide i bake pjevali. Za kraj treba istaknuti kako je Svoboda tijekom svoje karijere izdala 15 long play ploča, 5 CD-a, 20 kazeta, a za potrebe HRT-a otpjevala je preko 300 narodnih, starogradskih, zamavnih i domoljubnih pjesama. Da me voli, da me spasi. U gradu Oroslavlju održano je svečano otvorenje obnovljenog Doma kulture. Posebnostnom događaju dodaje potpisivanje povelje o bratimljenju gradova Oroslavje i St. Paul's Bay. Povelju su potpisali gradonačelnici Viktor Šimunić i Alfred Grima. Iznimno sam ponosan kad smo doveli cijelu delegaciju sa St. Paul's Bay-a. Osim kao ovo veliki povijesni događaj otvorenje Doma kulture za naš grad, smatram da je ovo iznimno velik i povijesni trenutak, jer se po prvi put bratime dva grada iz Hrvatske i Malte. I am very pleased as well being here to sign this agreement, which I believe and my council believe that it will benefit not only the localities but both countries who happen to be both of us in the EU, members of the EU. And obviously we look forward from our side to make this journey stronger by the day. Svečanosti je i prisustvovala zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek, uputivši čestitke na novo otvorenom Domu kulture. Želim zaista da ovo mjesto bude mjesto lijepih, veselih susreta, druženja, prijateljavanja, ali i učenja naravno, i nadamo se da će Krapinsko-zagorska županija biti dio toga u budućnosti. Naravno, koristim i priliku čestitati na bratimljenju dvaju gradova, jer upravo u kontekstu ovih događanja na globalnoj razini unatrag nekoliko dana uviđamo koliko je važno prijateljski surađivati. Izaslanik predsjednika Republike Hrvatske Siniša Hajdaš-Dončić pridružio se čestitkama i poručio kako će suradnja sa Maltom mnogo doprinijeti u svim pogledima. Viktor i Oroslavlje su vrlo brzo našli partnera na Malti, gospodina Alfreda, i mislim da će suradnja, dakle ne samo u ekonomiji nego u kulturi, sportu, svemu zapravo što mogu dva grada zajedno uspostaviti, biti dobra. I to je zapravo dobro, ne samo za Oroslavlje, to je dobro i za Zagreb, dobro i za Hrvatsku. Stoga još jednom čestitke svima i što više, da tako kažemo, zajedničkih inicijativa i zajedničkih akcija. Među okupljenima bilo je više članova županijske skupštine, a u popratnom programu nastupili su učenici Srednje i osnovne škole Oroslavlje te članice Kulturno-umjetničkog društva Sloboda Oroslavlje. Živjeli su u
Tijekom provedbe plesnih radionica za starije osobe u Jakovlju, polaznici su mogli od stručnog vodstva naučiti kako se pleše bečki i engleski valcer, foxtrot, polka i latinoamerički plesovi. Dobro su odlični grupa seniora koji izvanredno plešu, odnosno oni već imaju prestup iskustva, ja sam tu da im malo još pokažem ovako kako tehnika plesa, jer oni su ljudi koji, nažalost, u zadnje dvije godine zbog ove situacije sve je malo pomalo stalo, a ples ko ples, jer tako razvija koordinaciju pokreta, malo kognitivne sposobnosti i tako, i oni to se vraćaju sad ove dvije godine, ajmo reći, brišu. Vraćaju se u svoje zabave, u svoje mladosti, sve. Podsjećamo se i na mlade dane, sad smo stariji pa nam noge teže idu, ali nama se to jako sviđa i ti koraki. Volimo ih pohvatati, makar mi drugče plešemo, ali volimo dok smo tu, moramo praviti kako nam pokažemo. Bi li preporučili i drugima da se pridruže, da dođu? Bi, sigurno bi. Jako je dobro. I za ples, i malo vježbe. Svi smo veseli i jako smo zadovoljni. Bilo nas je sa tri para, povećali smo se na pet. Bilo je još, ali neki su odustali. Koje plesove? Engleski valcer, bečki valcer i još učimo. Učimo pa ponavljamo. Polaznici radionice pokazali su da starenje nije ograničavajući faktor za provođenje aktivnog životnog stila, pa tako ni za uključivanje u organizirane plesne aktivnosti. Istraživanja pokazuju da sudjelovanje u plesnim aktivnostima doprinosi boljoj socijalnoj uključenosti starijih osoba, njihovom većem životnom zadovoljstvu, izgradnji samopouzdanja, boljoj tjelesnoj kondiciji te doživljaju prihvaćenosti i podrške od okoline. Česta druženja stanovnika općine Jakovlje protječu na razne načine i kroz razne radionice koje su namijenjene onim starijima, ali i onim malo mlađima. Danas smo započeli sa tehnikom crtanja krede, odnosno taman smo završili sa cjelinom u kojem smo radili crtanje grafičkom olovkom. Znači, kroz ovaj projekt ćemo proći kroz 9 tehnika, što crtačkih, što slikarskih, što skulpturalnih. Znači, tempere, vodene boje, glina, mozaik, grafička olovka, kreda, pastele, kolaž, znači jedan raznolik asortiman tehnika. Uz pomoć mentorice koja je polaznicima na razumljiv način pokazala tehnike slikanja i kako da izraze svoju kreativnost, svaki od njih odabrao je motiv koji je slikao. Svoje zamisli s lakoćom su prenosile na papir koristeći razne likovne tehnike. Ovisno o kojoj dobi se radi, ako je to neka školska dob, naravno to je korisno jer će to moći primijeniti u svojem školovanju, a ako je to neka starija dob, evo ovdje su i umirovljenici, mislim da ovako u ovim dugim večerima je bolje provesti vrijeme uz nekakvu kreativnost, malo skrenuti misli, nešto novo naučiti, a onda i sami oni mogu to kasnije kod kuće primijeniti u nekim svojim hobijima. Bila profesorica je jako dobra učiteljica i tak da nam zbira, sve nas uči i u svakom onom segmentu nam pokaže sve detalje u vezi tog crtanja i bila, jako smo svi zadovoljni tome i tako da nam je jako dobro i s veseljem idemo na svaku tu radionicu. Sudeći po interesu okupljenih, radionice će se i dalje održavati. Mentorica Jana zadovoljna je polaznicima, trude se i slušaju te na taj način lako raditi s njima. Iako je ovogodišnji Fašnik već iza nas, obilježen je u mnogim gradovima i općinama, pa vam u ovoj epizodi donosimo još malo atmosfere. Ni prošlih, a ni ove godine princ Fašnik nije se uspio spasiti od osude, zastara nije upalila i opet je spaljen za sve loše što se dogodilo u prošloj godini. Tako je završio ovogodišnji bogati fašnički program u Samoboru, ispunjen zabavom, odličnim ugođajem, fašničkim delicijama i neizostavnim špelancijama. Udruga umirovljenika grada Zaprešića u Pojatnom je priredila druženje povodom Fašnika. Okupili su se umirovljenici s područja cijeloga grada kao i okolnih općina, te se družili uz kobasice, krafne i živu glazbu.
Tijekom obilježavanja fašnika u Dubravici dogodio se pokušaj krađe ključa općinske blagajne. Svom srećom zlikovce su uspjeli uhvatiti i lokalni kauboji koji su se našli na mjestu događaja. To 96. izdanje Samoborskog fašnika došlo je svome kraju tradicionalnim suđenjem princu fašniku. Njegova obrana bila je uvjerena da će se okrivljenik obraniti ispred suda, te je odbacila insinuacije kako princa pokušavaju spasiti od kaznenog progona. S obzirom na njegovu snažljivost, jel na to da se on svakome zna zavleći tam gdje se običan čovjek inače ne zavlači, i s obzirom na to s kim se on sve jel, udružuje u tim svojim poduhvatima, ništa nije nemoguće. Međutim, ova informacija o tome da ga se pokušava izleći, to prvi put čujem. Moj branjenik je spreman, dakle, suočiti se sa svim optužbama, uvjeren je da je nevin, uvjeren je da bu ostal na vlasti, uvjeren je da Snjeguljica, Petruljica i Petar Pan više nikad ne budu zavladali ovim gradom. E sad. No, nažalost, niti ove godine sud nije imao milosti za okrivljenika. Tako da će se nakon kraćeg godišnjeg odmora stara gradska vlast morati brzo vratiti i preuzeti vođenje grada. Vidjet ćemo sad kad se vratimo kako je stvarno stanje. Jesu li ga upropastili ili nisu. Nadam se da neće biti šokovito. Već večeras vraćam se na dužnost i nastavljamo dalje punom parom. Ove godine građani su napokon mogli proslaviti fašnik na staro normalni način, što su i činili u velikom broju, te tako pokazali kako je građanima nedostajalo malo opuštanje i međusobnog druženja. Izrazito smo ponosni na to, ljudi su sretni, veselje vlada i to je ono što je najbitnije, ispuniti ljudska srca, barem na trenutak u ovo fašničko vrijeme, da se odmaknu od svih onih briga i problema, i u tome smo uspjeli sudeći po posjećenosti našeg fašnika. Tradicionalno, posljednji dan gradom je prošla velika fašnička povorka, dodijeljene su nagrade za najbolje maske, nebo je obojao vatromet, a nakon toga i džiboni svojom temperom. Udruga umirovljenika grada Zaprešića proslavila je fašnik organiziranjem jednog velikog liječničkog pregleda. Svim prisutnim pacijentima dežurno osoblje propisalo je druženje, dobru hranu, vino i muziku. Pošto su te epidemiološke mjere još uvijek malo na snazi, mi smo odlučili da ih budemo sterali. I sad smo se mi lepo ovako blukli u sestre i doktore da mi to izliječimo, da nemamo više nikakvih briga. Eto ga. Otkud se pacijenti dolaze? Pacijenti vam dolaze iz udruge umirovljenika grada Zaprešića, znači Pojatno, Zaprešić, imamo luku, imamo kupljenovo nešto, malo maskiranje, večeras imamo samo kobasice, krafne, pića u izobilju i eto. U posljednje pandemijsko vrijeme umirovljenici nisu imali prilike puno se družiti, pa je ovo bila idealna prilika za takvo nešto. Malo smo bili ovaj bi ne bi, vagali smo, malo onda smo tražili od stožera suglasnost smo dobili pa smo odlučili se malo produžiti. Evo vidim, ekipa nasmiješena u niskom startu, bend je spreman. Bend je spreman, ekipa još nije došla sva, ali budu se oni prikupili. I tako, povodom ove proslave fašnika, svi su ispunili nužni pandemijski uvjet, a to je nošenje maske. U organizaciji DVD-a Bobovec održan je još jedan fašnik u općini Dubrovica. No nije sve prošlo bez problema, pošto su dvojica pripadnika zlogasne braće Dalton pokušala ukrasti ključ općinske blagajne, a s njime i snove o proglašenju fašničke republike. Da ne budete misliti da postoji samo televizija Zapad, ovdje je sve divlji Zapad i mi smo morali, evo ga, funkcionirati i odraditi svoj dio posla kao kauboji, budući da su nam braća Dalton ukrali ključ od načelnika koji nam je htio predati ključ blagajne općine. Htjeli su zauzeti općinu, ali nisu uspjeli, budući da su samo dvojica, jer dvojica su im u zatvoru, kobila im je pobjegla, ali naši kauboji su odradili svoj posao, oslobodili smo općinu, ključa u našim rukama. Proslava fašnika u Bobovcu ima dugu tradiciju od koje se nije željelo odustati niti ove godine, iako je održan u značajno smanjenom obujmu. 59. tradicionalni maskebal u Bobovcu ili naš popularni fašnik. Svake godine se održava neprekidno u tih 59 godina. Bez obzira na ovu situaciju koja je u državi i van nje, mi smo odlučili ove godine napraviti
po svim mjerama ovaj fašnik i uspjeli smo u tome. Jednostavno nisu htjeli naši Bobovljani prekidati tradiciju fašnika, tako da se održao. Jest da se održao u malo manjem obimu, nije povorka išla kao i inače kad nemamo tih mjera i izvanrednih situacija, ali održali su jedna manja relacija i bila od Bobovca do Dubravice. Sad će se naravno malo i pozabaviti i održali smo tradiciju. Iduće godine evo, vjerujem da će biti sve po starome te da ćemo normalno održati manifestaciju u punom obimu kao što je to nekad bilo. Nakon što je fašnik spaljen, kauboji ali i ostale maškare nastavili su slavlje uz muziku i ples.